Goran Milić i snimatelj Dragutin Ramađa nastavili su put prema sjeveru kroz Češku i Poljsku. U Pragu su posjetili staru pivnicu u kojoj su dalmatinski studenti početkom prošlog stoljeća osnovali nogometni klub Hajduk. Ekipa je svratila i do rodne kuće Ivana Pavla II. U Badovicama. U Krakovu blještavilo stare jezgre koje bi Dubrovnik mogao pozavidjeti, ali i sumorni ostaci raspadnutog komunističkog sustava na gradskoj periferiji. U ponedjeljak na prvo, u 21 sat, gledajte emisiju Idemo na sjever. Naše putovanje po najrazvedenijoj obali Mediterana nastavlja se iduće srijede kada odlazimo do dubrovačkog područja. No reportaže nam naravno stižu s cijelog Jadrana. Od mjesta s najljepšim zalaskom sunca, Lubenica na otoku Cresu, preko napuštenih otoka Šibenskog arhipelaga pa sve do ljetne slike Bola na Braču. Pođite s nama na topli jug u srijedu od 21 sat uz još jedne Boje turizma. Može li hrvatski prvak u uzvratu drugog pretkola Lige prvaka do 30. minute zatresti mrežu mađarskoga Debrecena? Može li Hajduk do 60. minute doći do 2-0? Može li na Poljudu u 90. biti 3-0? Tko će na Old Trafford Manchester Unitedu? Provjerite u srijedu 3. kolovoza u 20.10 na drugom programu. Ljeto je vrijeme odmora, vrijeme kada se ne zamaramo donošenjem važnih odluka. Upravo zato PBZ Stambena štedionica u velikoj ljetnoj akciji svojim potencijalnim klijentima nudi posebnu pogodnost u programu Stambene štednje. Pogodnost se sastoji u tome da za vrijeme ljetne akcije, koja traje od 1.7. do 30.9. ove godine, možete sklopiti ugovor o stambenoj štednji uz poseban bonus od 25% za koji se umanjuje naknada za sklapanje ugovora. A prvu uplatu možete odgoditi do 31. prosinca ove godine, do kada ćete odlučiti da li započeti sa štednjom ili ne. Akcija vrijedi bez obzira na to za koju se vrstu stambene štednje odlučite. Prima, baznu ili zlatnu. Ako do 31. prosinca ove godine odlučite započeti sa štednjom i uplatite barem jedan obrok, zadržavate pravo na bonus iz ljetne akcije. Ako pak do isteka godine odustanete od početka štednje, nećete imati nikakvih obveza niti troškova po zaključenom ugovoru. Pored bonusa od 25%, svi vi koji za vrijeme ljetne akcije uplatite minimalno 0,5% ugovorenog iznosa štednje, sudjelujete u nagradnoj igri PBZ Stambene štedionice Zlatnom štednjom do Golfa Plus, gdje uz automobil Golf Plus možete osvojiti još mnoge vrijedne nagrade. Sve dodatne informacije o ljetnoj akciji i nagradnoj igri potražite u PBZ poslovnicama, kod ovlaštenih posrednika ili na besplatnome infotelefonu. Simpa tarifne modele sjajne. Nudimo vam uređaje bajene sa 380 kuna na Simpa računu. Sony Ericsson T630 za 798 kuna. LG C3300 za 1098 kuna. I Samsung SGH E330 za 1398 kuna. Za bilo koji odabrani uređaj dobivate slušalice i dvogodišnje jamstvo. T-Mobile. Želimo vas podsjetiti da loženje vatre u blizini šume ugrožava šumu. Ali ne samo nju, nego i sve nas, jer naši životi ovise o životu šume. Ona nam daruje čist zrak i pitku vodu. Ovu poruku šalju vam vaša djeca. Ako bilo gdje u prirodi primijetite da gori otvorena vatra, najmanje što možete učiniti jeste da to javite vatrogascima na telefon 93. Šuma će vam biti zahvalna. U doba povećane opasnosti od izbijanja šumskog požara, svatko od nas dužan je biti čuvarom.
Budemo li pazili jedni na druge, budemo li svi naše šume osjećali svojim nacionalnim dobrom, osigurat ćemo im budućnost, a ne sudbinu. Nemojte u šumi ostavljati ništa što je zapaljivo, ništa što je nagrđuje. Samo lijepa i čista šuma izaziva poštovanje i obvezuje na očuvanje. Vašu brigu šume će vam vratiti vjernošću i vašom budućnošću. Ne zaboravite, dok šume dišu, i mi ćemo disati. Od plaže do plaže ovog ljeta nosi se Večernjak. Sutra vam darujemo peti iz serije Večernjakovih krimi romana Dječak koji je oslobađao anđele. Svake nedjelje uđite u svijet zločina. Samo ovog ljeta i samo s nama. Večernji list. Simpa ekipa. Novi Simpa tarifni model. T-Mobile. Dobro večer, gledate Vijesti dana. Na Cetini ponovno nesreća. Kako javlja splitsko-dalmatinska policija, traga se za 12-godišnjom djevojčicom iz Kostanja, koja je prema prvoj dojavi očevica oko 17 sati pala u rijeku. Za djevojčicom još intenzivno tragaju ronioci Gorske službe spašavanja, za sad bez uspjeha. Potragu otežavaju jake riječne struje jer je to mjesto u području snažnih slapova i velikih prelijevanja vode. Kako bi se snizio vodostaj na tom dijelu Cetine i roniocima olakšala potraga, iz hidroelektrane Kraljevac smanjen je dotok vode. Naknadno je utvrđeno da se radi o 12-godišnjoj djevojčici iz Koštanja koja je sa svojim roditeljima bila na Cetini poradi fešte koja se odigravala u samim Kostanjama. Ona se prema za sada neprovjerenim podacima kupala sa još dvoje djece u Cetini kada ih je povukla struja. Dvoje druge djece su uspjeli se uhvatiti za grane dok nažalost 12-godišnja djevojčica to nije uspjela. Udarni je turistički vikend. Zbog najveće ovosezonske smjene turista na ulazu u Hrvatsku na svim graničnim prijelazima tijekom dana su nastajale kilometarske kolone vozila koje su se protezale kroz cijelu Sloveniju i do Austrije. Pojačan je promet i prema unutrašnjosti. No u ovom trenutku najveća je gužva na graničnom prijelazu Macelj za ulazak u Hrvatsku. Na ulazu u zemlju na graničnom prijelazu Macelj i dalje se čeka u prosjeku 2 sata, dok se na izlazak čeka oko pola sata. Idemo iz Švicarske od sinoći od 1 sat. Evo. Šta gužbe, šta na granici, šta da vam drugo velim. Vruće? Ne pitajte. Žedni, jadni, zmučeni. Do nikada nisam doživio ovako nešto. Da je kroz Maribor 2 sata da se može proći, to je nemoguće. Na izlazu s autoceste u Lučkom kolona je duga oko 4 kilometra. Čeka se 20 minuta. Na graničnom prijelazu Bregana sada nema zastoja. Tijekom dana kolona se protezala do 14 km u područje Slovenije, dok je na ulazu u Sloveniju nastala kolona dugačka čak 30 km. Ako sam ja krenuo iz Luseburga, dole sam putio 20, evo sad momentalno 20 i 5 sati. A koliko bi vam inače trebalo? A trebao bi za 14-15 sati da dođe normalno kući. A još se mogu za 5 sati stići. 5 sati je bilo čekanje u Austriji kroz tunel da se prođe, u Sloveniji je bilo tamo ispred Ljubljane dosta velika gužva, oko sat i po vremena. Prometni čepovi nastajali su i na autocesti. U smjeru juga najveća gužva je bila jutros kod tunela Sveti Rok, gdje je kolona bila duga čak 12 km, a već poslije podne bila je dvostruko kraća. Nažalost, imali smo jednu neočekivanu lakšu prometnu nesreću koja nam se evo već drugi put za redom dešava na sjevernom portalu, to jest u tunelu, ali blizu sjevernog portala, tako da smo imali kolone.
Kako bi se izbjegao prometni kolaps, dio vozila prema jugu preusmjeravao se preko Gračaca. Zastoj je ipak bio neizbježan i u koloni se čekalo oko 45 minuta. Autocesta je izvrsna, ali sada smo stali i čekamo. Ne znam koji je razlog ovako velikoj gužvi. U našu je zemlju posljednja 24 sata ušlo 417 tisuća gostiju, a izašlo 370 tisuća. U Haku upozoravaju vozače da izbjegnu gužvu, te da noćas i sutra ne polaze na put. Sutra se naime u poslijepodnevnim satima očekuje pojačan promet s mora prema unutrašnjosti. U Dalmaciji potučeni su svi rekordi. Samo u Splitu navala kakva se ne pamti u posljednjih 15 godina. U zračnoj i trajektnoj luci, unatoč velikim gužvama i vrućini, većeg zastoja nije bilo. Ovakva gužva na splitskom aerodromu odavno se ne pamti. Na pistu u razmacima od po nekoliko minuta slijeću zrakoplovi iz cijele Europe. Najviše ih je iz Češke, Slovačke i Italije, a ovo ljeto pravo su iznenađenje gosti iz Skandinavije. U odnosu na lani više ih je za oko 40%. Na aerodromu nema odmora. Osoblje radi na temperaturama koje se uz prevruće motore penju iznad 40 stupnjeva, a službenice na šalterima od umora jedva govore. Naš je dan počeo u 5:50. U 5:50 i kad smo došli već je zgrada bila polovično puna i sad kako je vidite tako je cijeli dan i bit će otprilike do pola noći. Splitska zračna luka u Resniku danas je, kada se govori o broju putnika i aviona, postigla svoj rekord otkako je prije 33 godine izgrađena. Danas će kroz Resnik proći 16 tisuća turista i stotinjak aviona. Dubrovačka zračna luka za Splitskom nimalo ne zaostaje. Što više, na pistu u Čilipima dnevno slijeće 130 zrakoplova iz svih dijelova svijeta. Među njima je i 20 manjih, ali vrlo luksuznih. Ovaj će vikend biti najprometniji i sletjet će čak 150 zrakoplova. Ništa neuobičajeno, kažu u zračnoj luci, koja je na razini Hrvatske apsolutni prometni rekorder. Gužva koja vlada na Dalmatini stigla je i do splitske trajektne luke. Broj turista i vozila u gradu te na ukrcaju za srednjodalmatinske otoke kao u najboljim sezonama. Da je Ferragosto počeo, očito je i prema velikom broju gostiju iz Italije, odakle dolaze prepuni brodovi. Prema Braču, Hvaru, Visu i Šoltiće, pak uz 36 redovitih, isploviti još barem 10 izvanrednih trajekata. Unatoč tomu na ukrcaj se čeka i po nekoliko sati, što gostima čini se ni malo ne smeta. Puno ljudi iz Nizozemske dolazi u Hrvatsku. Zašto? Mislim da je to zato što je za nas Nizozemce jeftinija od Italije i drugih zemalja i nova je, a ljudi vole novo. Zašto smo došli u Hrvatsku? Neki su nam prijatelji rekli da je lijepa i da bismo trebali doći. Došli smo i smatramo da je zaista prekrasna. Podaci o broju turista kojih je na splitskom području 21% više nego lani, oko 100 tisuća, goleme gužve na putu prema jugu i prepune plaže, pokazuju kako je Dalmacija turistima ovu sezonu čini se najzanimljivija na Jadranu. Put juga krenuli su milijuni Europljana, posvuda gužve. Rekordna je bila u Francuskoj. U 13 sati na prometnicama prema jugu nastao je čep od 750 km, objavio je Nacionalni informativni centar. Čekalo se na prijevojima i pred tunelima. Na važnim prometnim pravcima u Njemačkoj kolone su dosezale više od 100 km. Njemačko je sinoć poharalo i nevrijeme. U 6 sati koliko je trajalo, zabilježeno je 100 tisuća udara groma. Poginule su 3 osobe. U Rumunjskoj pak i dalje toplinski val. Broj umrlih od posljedica izazvanih vrućinom narastao je na 18. Vrhunac toplinskog vala danas u našoj zemlji. Apsolutni srpanjski temperaturni rekord u posljednjih 56 godina u 14:15 izmjeren je u Kninu, 41 stupanj u hladu. Gotovo svuda bilo je oko 35 stupnjeva uz veliku vlažnost zraka. Tako je bilo i u Slavoniji. Unatoč tomu, Osjećani su se, čini se, dobro pripremili za vrućinu. Ovih je dana i u Osijeku upravo ovo najtraženija roba i najpopularniji zvuk. Najtopliji dan u godini ne bude li iznenađenja, Osjećane čini se nije iznenadio. Neodgodivi poslovi obavljeni su već ujutro, a većina je stanovnika slavonske metropole dan provela u hladovini svojih domova. Kako je duh kapitalizma posljednjih godina došao i do Slavonije, na ljestvici prioriteta rokovi su prevagnuli nad temperaturnim teškoćama.
rekonstrukcija tramvajske pruge ili izgradnja velebnog eurodoma ne smiju stati, bez obzira na celzijuse. Bude 50-60, kada zavisi od stroja, koliko se stroj grije i to. Koliko dugo budete u kabini, u komadu? U komadu? Pa, šta ja znam, 4-5 sati, pa malo opet pauza, pa tako. Oni sretni vrućinu od oko 40 stupnjeva dočekuju na nekom od gradskih kupališta ili uz ipak stupanj 2 svježiju obalu Drave. Među njima je i prvi građanin Osijeka. Treba se čuvati sunca prije svega i što je moguće više tekućine. Pita kako sam danas i sa suprugom na ručku ovdje na fišu, onda fiš i traži puno tekućine, pa onda time se to na neki način i ulakše. Da su se građani ugledali na gradonačelnika ili obrnuto, dokaz je i oko 25 današnjih intervencija hitne medicinske pomoći na području grada. Tek neznatno više od prosjeka za ovo doba godine. Predsjednik Stjepan Mesić odbacio je jučerašnju izjavu srbijanskog predsjednika Borisa Tadića, koji je od svjetskih čelnika zatražio da 5. kolovoza na godišnjicu oslobodilačke akcije Oluja osude zločine nad Srbima u Hrvatskoj na isti način kao što je on osudio zločine u Srebrenici. Tijekom posjeta parku skulptura kipara Dušana Džamanju u Vrsaru, predsjednik je rekao kako Srebrenicu, najveći zločin koji se u povijesti dogodio na ovim prostorima, gdje je zvjerski ubijeno 8000 ljudi samo zato što nisu bili Srbi, nije moguće izjednačavati s pojedinačnim ekscesima ili slučajevima u vojno-redarstvenoj akciji Oluja. Smatra i da takva izjava ne bi trebala utjecati na odnose Zagreba i Beograda. Ne, neće poremetiti odnose jer ta izjava data zbog njihove unutrašnje situacije. Naime, nažalost, tamo, ja sam rekao, još nije sazrelo vrijeme za katarzu da se shvati da nikakav zločin za proširenje granica Srbije nije dozvoljen. I to Srbi moraju shvatiti. Ne mogu tražiti granicu Virovitica-Karlovac-Karlobag. Ali, nažalost, neki dobivaju izbore i danas na takvim porukama u Srbiji. Ministrica vanjskih poslova i europskih integracija Kolinda Grabar-Kitarović završila je posjet SAD-u sastankom s Nicholasom Burnsom, visokopozicioniranim dužnosnikom State Departmenta. Bio je to nastavak američko-hrvatskih razgovora započetih prošloga tjedna sastankom Bush-Sanader. Kako je rekla ministrica, jedna od tema bio je i slučaj Gotovina, citiram, u okviru vrlo konstruktivnih razgovora u konstruktivnoj atmosferi. Razgovarali su i o bilateralnim pitanjima, poziciji Hrvatske u regiji te suradnji na području nacionalne i međunarodne sigurnosti. Rekla bih doista kao ocjena ovih posjeta i dr. Ive Sanadera u Washingtonu i mojeg ovotjednog posjeta da možemo zaključiti da se Hrvatska profilira doista kao odgovoran partner Sjedinjenim Američkim Državama, da su bilateralni odnosi u stalnom usponu i da postoji čvrsta želja s obiju strana da ih dalje proširujemo u svim područjima. Nakon atentata u Londonu, britanska je policija uhitila 28 osoba, od kojih je 12 još iza rešetaka. Tijekom istrage od dva vala napada izvedeno je ukupno 5300 policijskih akcija. Etiopljanin Osman Hussein, jučer uhićen u Rimu, protivi se izručenju u Veliku Britaniju. Njegova odvjetnica tvrdi da posjeduje dokumente kojima mogu pobiti zahtjev Londona za izručenjem. Hussein se sumnjiči da je namjeravao detonirati bombu u londonskoj podzemnoj postaji Shepherd's Bush 21. ovoga mjeseca. Talijanska policija inače uhitila još 15 osoba koje su pomagale u skrivanju 27-godišnjeg naturaliziranog Britanca. Protuteroristička akcija i dalje traje u britanskoj prijestolnici. Osobe koje su sudjelovale u oba napada pripadale su dvijema odvojenim terorističkim ćelijama, objavila je policija. Još se ne zna tko je njima upravljao. Inače, od 28 uhićenih, 12 se još ispituje. Bivši irački predsjednik Saddam Hussein napadnut je tijekom jučerašnjeg ispitivanja, tvrde njegovi odvjetnici. S njim su se pokušala fizički obračunati dvojica muškaraca. Branitelji prijete bojkotom sve dok njihov klijent ne dobije međunarodnu pravnu zaštitu. Američka vojska opovrgava te tvrdnje. Skupovima u Bavarskoj u Njemačkoj počela predizborna kampanja za prijevremene parlamentarne izbore. Šreder je branio svoju dosadašnju gospodarsku politiku i obećao niže poreze. No da je vrijeme za promjene, u Minhenu je objavila Angela Merkel, govoreći članovima sestrinskog CSU-a. Predsjednica CDU-a prema ispitivanjima javnog mišljenja najizgledniji je kandidat za kancelara.
Svemirskom šetnjom počeo je popravak letjelice Discovery. Astronauti pokušavaju popraviti zaštitni svod kako se pri povratku ne bi ponovila tragedija od prije 2 godine. Ne uspiju li do 7. kolovoza popraviti letjelicu, njihova će se misija prisilno produljiti. Američki astronauti otkrili su 10. i to najudaljeniji planet Sunčeva sustava. Veći je od Plutona i 97 puta dalje od Sunca nego Zemlja. Sastoji se od leda i stijenja. Da obiđe Sunce treba mu 560 godina. Sport. Na svjetskom prvenstvu u Montrealu hrvatski vaterpolisti nisu uspjeli doći do brončane medalje. Hrvatska vaterpolska reprezentacija nije uspjela osvojiti medalju na svjetskom prvenstvu, ali da im je neko ponudio 4. mjesto prije početka natjecanja, prihvatili bi ga objeručke. U utakmici protiv Grčke, u utakmici za broncu, 11-10, Grci su slavili, ali tek u produžecima. Odlična Hrvatska, sjajna Hrvatska, Hrvatska na putu stvaranja nove, dobre reprezentacije. Svjetski prvaci su igrači Srbije i Crne Gore, u utakmici protiv Mađarske, 8-7. Gordan Kožulj nije se uspio plasirati u polufinale 50 metara leđa. Isplivao je ukupno 17. vrijeme. U prvoj utrci noćašnjeg programa Duje Draganja nastupao u svojoj olimpijskoj srebrnoj disciplini na 50 metara slobodno. Odigrano je 2. kolo HNL-a. Inter je na domaćem terenu došao do 2. ovogodišnje pobjede, a remijem u Koprivnici Slaven i Kamen Ingrad ubilježili su 1. bodove. Osjećani su na domaćem terenu iznenadili Dinamo, dok je Rijeka nakon kiksa u 1. kolu do vrha napunila mrežu Vinkovački Cibalije. Puni učinak nakon 2 kola ima i Varteks, koji je pobijedio Čakovčane. U derbiju kola Hajduk je na domaćem terenu slavio s 3-1 nad momčadi Zagreba. Iz sporta još i vijest da će u finalu u Umagu igrati Argentinac Guillermo Coria i Španjolac Carlos Moya. Noćas će još biti vruće u Sparinu, ali sutrašnji dan donosi niže temperature. Frontalni poremećaj sutra će u većem dijelu Hrvatske uzrokovati manju vrućinu od današnje, ali i vrlo nestabilnu atmosferu. Stoga će biti pretežno sunčano, ali u unutrašnjosti na sjevernom Jadranu uz povremeno više oblaka, te veliko vjerojatnost pljuskova i grmljavina, gdje god i olujna nevremena. Zapuhat će ponegdje umjeren sjevernjak i sjeveroistočnjak, na Jadranu sjeverozapadnjak, uz koji će more na otvorenome biti umjereno valovito, ali i dalje razmjerno toplo. Samo malo svježije bit će rijeke u unutrašnjosti. Ova noć, nažalost mnogih, neće biti svježija od prošle, no sutra će barem malo popustiti poslijepodnevna vrućina u zapadnim krajevima, dok će na istoku i jugu i dalje biti oko 35 Celzijevih stupnjeva, gdje god i više. Sljedećih će dana posvuda biti manje vruće nego danas, ali i dalje iznadprosječno toplo. Najsunčanije u Dalmaciji, a najnestabilnije u ponedjeljak u sjevernim krajevima unutrašnjosti, gdje su mogući pljuskovi i grmljavine, mjestimice i izraženiji. I još o najvećem dobitku u povijesti Europske lutrije. Jackpot od 115 milijuna i 600 tisuća eura osvojila je Irkinja Dolores McNamara. 45-godišnja Dolores McNamara iz irskog Limerika odigrala je pravu kombinaciju brojeva i preko noći stekla silne milijune eura. S novinarima razumljivo za sad nije željela razgovarati, kao niti itko iz njezine obitelji. No susjedi s kojima je sinoć bila u pubu kada je doznala rezultate izvlačenja nisu skrivali oduševljenje. Sjedili smo s Dolores, zatim smo čuli da je osvojila 113 milijuna. Mislio sam da se šale. Odmah sam nazvao sina da to provjeri na teletekstu. Da, to je bila istina. Dolores je dala svoj listić na provjeru i uzviknula da ima dobitne brojeve. Mi joj nismo povjerovali. To je bio velik šok. Loto koji je odigrala Dolores igraju milijuni Europljana iz Velike Britanije, Irske, Francuske i još nekih zemalja. Brojevi se izvlače svaki petak, a najmanji jackpot, što ovu igru čini sve popularnijom, iznosi 10 milijuna eura. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja do sutra. Dubrovačkim ljetnim igrama niz sjajnih koncerata. Matičin časopis Dubrovnik posvećen Ivu Dulčiću. Retrospektiva Ivana Tišova u Osijeku.
Približavamo se sredini Dubrovačkih ljetnih igara. Između dvije dramske premijere buja glazbeni program. Knežev dvor ugostio je sinoć iznimnog glazbenika, umjetnika na glasoviru Kungwu Paika. Korejski klavirist koji godinama živi u Parizu osobito se specijalizirao za francusku glazbu. No za koncert u Dubrovniku odabrao je Ludvika van Beethovena. U svojoj glasovirskoj, a i u cijeloj komornoj glazbi, Beethoven je majstor sonate. Korejski umjetnik cijeli je koncert posvetio sonatama, virtuozno odsviravši 4. Publika u prevrućem Kneževu dvoru izvedbu je nagradila ovacijama. Nakon koncerta, u opuštenom ugođaju druženja na tvrđavi Svetog Ivana, umjetnik je uzvratio komplimentom. Kao i prošli put kad sam svirao u Dubrovniku, publika je bila divna. Umjetnik osjeća kad ga se doista sluša, kad se živi s glazbom. U ovom dijelu svijeta klasična glazba još uvijek ima važno mjesto. Paik nastavlja solističke nastupe i sviranje uz najpoznatije orkestre diljem svijeta, a Dubrovčani i njihovi gosti već večeras uživaju u moskovskim virtuozima. Uz veliku izložbu dijela Iva Dulčića u Dubrovniku u povodu 30. obljetnice njegove smrti i prvi ovogodišnji broj Matičina časopisa Dubrovnik posvećen je tom znamenitom slikaru. Donosi 17 njegovih gotovo nepoznatih crteža u boji narodnih nošnji otoka Hvara, nastalih u vrijeme kada je zbog nesuglasica napustio Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu. Dio časopisa koji govori o Dulčiću uredio je njegov sugrađanin i dugogodišnji prijatelj Luko Paljetak. I kada pogledamo te crteže, vidjet ćemo da se tu već vidi zaista budući majstor. Da su sve njegove osnovne karakteristike, pa dakle uključujući osnovni kolorit koji je za njega karakterističan, jer on je zaista veliki kolorist, tu već prisutan. Svi oni koji se bave poviješću hrvatskog slikarstva, a pogotovo opusom Iva Dulčića, moći će produbiti svoje znanje, rečeno je na predstavljanju časopisa, u kojem se i ovoga puta mogu naći zanimljivi prozni i poetski tekstovi. A Iva Dulčića nećemo zaboraviti niti sljedeće godine, kada će se obilježiti 90. godišnjica njegovog rođenja. Madonna s djetetom rađena potkraj 19. stoljeća za Zagrebačku katedralu početak je umjetničkog rada, ali i retrospektivne izložbe akademskog slikara Ivana Tišova u Osječkoj galeriji likovnih umjetnosti. Retrospektivna izložba štićenika i stipendista Izidora Kršnjavoga i suvremenika također Slavonca Bele Čikoša Sesije iskaz je rascjepa prvoga naraštaja hrvatske moderne u smislu suprotnosti tradicije i novih strujanja u Europi. Upravo se u tome ogleda vrijednost djela Ivana Tišova, rođenog u Viškovcima 1870. bečkoga, minhenskoga i pariškoga studenta, dobitnika medalja i priznanja na milenijskoj izložbi 1900. U Budimpešti i na svjetskoj izložbi u Parizu, suvremenika Vlahe Bukovca, o čemu svjedoči i reprodukcija slavlje hrvatske kazališne umjetnosti pandana Bukovčevu zastoru. Portreti njegovih suvremenika isprepliču se sa sakralnim i mitološkim motivima te pariškim aktovima, svjedočeći o razvoju stila od akademizma do simbolizma, secesije i ekspresionističkih naznaka jednog od osnivača društva umjetnosti. Retrospektiva dijela Ivana Tišova se s početkom jeseni seli u Zagrebačke Klovićeve dvore. Bjelovarski gradski muzej otvorio je vrata izložbom predmeta koji svjedoče o kulturi, povijesti i tradiciji tog kraja. Građani mogu vidjeti i arheološku građu, među kojom je i čovjekolika figura nađena u Oriovačkim vinogradima pokraj Bjelovara, koja je pobudila veliko zanimanje arheologa. Sličan nalazak nije pronađen, nalazak koji pripada dakle razdoblju vučedolske, odnosno točnije rečeno vinkovačke kulture, znači negdje oko 2000 godina prije Krista. I sada, nedavno u Zagrebu na skupu arheologa, kada je magistar Jakovljević pokazao kolegama iz Grčke, recimo, koji su osjetljivi budući na tu temu, onda su pitali je li možda riječ o kakvom triku. Među ostalim, bogato zbirku čini stari namještaj i oružje iz 19. stoljeća, knjige iz 16. stoljeća, razglednice s početka 20. stoljeća, ali i slike poznatih hrvatskih slikara poput Naste Rojc i Ede Murtića. Rijetke primjerke, slučajno pronađene na tavanima, građani su darovali muzeju ili ih je muzej kupio i obnovio. Diljem belgijskog grada Monsa traje izložba City Sonics ili izložba zvučnih instalacija. Svako se djelo sastoji od samostalnog zvuka ili zvuka u kombinaciji sa slikama ili skulpturama. Namjera je umjetnika vizualizirati zvuk.
To je neka vrsta zvučnog putovanja. Može biti povezano s vizualnim medijem, ali zvuk je taj koji stvara dijalog između arhitekture grada i njegove prošlosti. Putujući ovom akustičnom stazom, ljudi imaju priliku ponovno otkriti grad. Putem se odvijaju i performansi koji upotpunjuju sliku. Osim što potiče sjećanje, zvuk je i poetski vrlo važan. Usto može biti i zaigrana, ta se zaigranost osjeća u ovoj poeziji koju stvara akustika. Zvuk nas vodi do slike. Francuski umjetnik Jan Roche istražuje Wagnerove snove spajajući glazbu sa svojim instalacijama. Wagner je često sanjao i posvećivao veliku pozornost snovima i o njima razgovarao s prijateljima. Umjetnik je kombinirao skulpturu i zvuk svojim Wagnerom u mislima. Dio izložbe održava se i na Fakultetu znanosti i tehnologije u Monsu. Monster Happy Tape djelo je kojim umjetnik odaje počast običnim audio vrpcama, koji su nekima podsjetnik na prošlost. Naprava koja izgleda kao da je izradio sam Leonardo djelo je moldavskog umjetnika. Posjetitelji mogu na kraju i odsvirati neke skladbe u procesu nastajanja. U prometu. Pošaljite 6 čepova vode kapljice ili Unik na Badel 1862, Vlaška 116, 10.000 Zagreb. Darujemo 1.307 svaka dva tjedna. Ako se spremate za susret sa suncem, obavezno ponesite Nivea Hair Care Sun liniju. Hidratizira, njeguje i štiti vašu kosu od sunca. Pozor, čepovi u prometu. Tvoj novi ljetni životni stil. Najveća nagradna igra 24 sata. Izrezuj kupone od ponedjeljka do nedjelje i osvoji svaki tjedan jedno od 7 atraktivnih putovanja na more. Ili jedan potpuno full set za kućno ljetno uživanje. I jedan seksi Citroen C3 Pluriel svaki drugi tjedan. I nevjerojatnu super nagradu. Luksuzni apartman na Jadranu. Osvoji novi ljetni životni stil. Nova velika nagradna igra 24 sata. U ponedjeljak novi krug. 24 sata. Cijela istina, pola cijene. Oplemenite vašu prehranu raznovrsnim, ukusnim i zdravim jelima. Vindon pureće meso i prerađevine bogat su izvor proteina s vrlo malim postotkom masnoća. Dobrodošli u gastronomski svijet zdravlja i užitka. Vindon, uz potpunu sigurnost od uzgoja do stola. Stol zdravlja. Kvaliteta Vindija. Uz novu VIPMI ljetnu tarifu stiže odlična ponuda VIPMI kompleta. Samsung SGH-E300 za 1291 kunu s uključenih 490 kuna na VIPMI računu. Te Sony Ericsson T630 za 791 kunu s uključenih 490 kuna na VIPMI računu. VIP, snaga komunikacije. Ukazi se sa nagradama. Dođi na žeđugasnu zabavu. Zakupi pan čepove u vrijednosti 10 bodova. Pošalji na našu adresu i osvoji jednu od 5 Opel Astri Karavan. Svakom sretnom dobitniku poklanjamo i roštiljadu. Ugasi žeđ obitelji i prijateljima. Ban, osvježi dan. Prepusti se ljetnim užicima do kraja. S novom VIPMI ljetnom tarifom prvih 15 minuta svakog poziva plaćaj po cijeni jedne. Snaga komunikacije. Svoje najveće nadahnuće nalazim u svili. Tako je podatna, nježna, tako dragocjena. Poznat vam je onaj nježan, raskošan osjećaj svila. Od sada ga možete nositi svaki dan. Novi Dove Silk Dry Desodorants.